Saborski zastupnik IDS-a Marin Lerotić danas je u Saboru održao konferenciju za medije na temu Mladi u borbi s hrvatskom birokracijom. Ukazao je na probleme s kojima se suočavaju mladi koji su se obrazovali u drugim državama Europske unije, a žele se vratiti živjeti i raditi u Hrvatsku. Konkretno, riječ je o primjeni zakona o reguliranim profesijama i priznavanju inozemnih stručnih kvalifikacija, na način da se izravno diskriminiraju naši građani koji su završili srednju medicinsku školu u nekoj drugoj članici Europske unije. Nažalost, na prvu zvuči nevjerojatno, ali je istinito da Hrvatska u situaciji, iako je suočena sa nedostatkom liječnika, medicinskih sestara, medicinskih tehničara i drugog medicinskog osoblja, mi i dalje njih kao da ne želimo i kažemo im stoj, niste poželjni. Dok razvijene europske države nastoje privući takve kadrove, znači obrazovane, mlade, ljude željne rada sa ranjivim skupinama u društvu, bolesnima, osobama s posebnim potrebama, Hrvatske ne samo da ih ne privlači, nego im stvaramo prepreke za povratak u zemlju. Imamo slučajeve da osobe koje su u Sloveniji završile srednju medicinsku školu ne mogu do posla u Hrvatskoj, ako ne odslušaju više od 2500 sati dodatne nastave da bi im se tek onda priznala stručna kvalifikacija stečena u inozemstvu. Istovremeno, ako želite ići u Njemačku, a završili ste srednju medicinsku školu, dovoljno je položiti B2 razinu njemačkog jezika i možete početi raditi u Njemačkoj, pojašnjava Lerotić. I tu bi se moglo zaključiti da hrvatska administracija očito zna bolje od Njemačke, međutim kad pogledamo ljestvice i gdje se nalazi Hrvatska, gdje se nalazi Njemačka, vidimo da smo u velikoj zabludi. Što je najgore, tu apsurdi hrvatske birokracije u konkretnom slučaju ne završavaju. Ne samo da se te osobe u Hrvatskoj ne mogu zaposliti kao medicinske sestre ili medicinski tehničari, nego se uopće ne mogu zaposliti niti na jednom poslu za koji se traži srednja stručna sprema, budući da se njima u Hrvatskoj priznaje kao da imaju završenu samo osnovnu školu. Znači, ne samo da ne mogu raditi u svojoj struci koju su stekle u zemlji članici Europske unije, nego ne mogu raditi niti na primjer u dućanu, niti bilo gdje drugdje gdje se traži srednja škola, a svi znamo da danas na tržištu rada je uobičajeno da je srednja stručna sprema neki minimum koji se zahtijeva pri zapošljavanju. Apsurdi hrvatske birokracije su toliko veliki da čak niti ova globalna pandemija nije promijenila način razmišljanja i djelovanja naše administracije, oštroče Lerotić. Ne trebamo se stoga čuditi da mladi ljudi odlaze iz Hrvatske. Pa tko će ostati raditi ako je stekao diplomu i onda se vrati u Hrvatsku i nekomu kaže, sada još 2500 sati dodatno se educiraj kako biš mogao taj isti posao raditi u Hrvatskoj. A tu diplomu je ta osoba stekla ne u nekoj zemlji trećeg svijeta, nego u zemlji članici Europske unije. Ovo je samo jedan od primjera koji pokazuje svu neuređenost hrvatskog obrazovnog sustava. Sustav kakav imamo danas generira nepravdu. Mladi će napustiti Hrvatsku, odselit će u neku drugu zemlju gdje će njihovo znanje i stručne kvalifikacije biti priznate i cijenjene, zaključuje Lerotić.